Znači, priča ide ovako. Iza 7 gora i 7 dola je živjela ko? Živjela je zločesta vještica. I ona je imala svog ljubimca koji je živio u bari pokraj dvorca. I u tome dvorištu živjela je to jezerce gdje je živio žabac. Gdje je žabac? Gdje je obični žabac? Zločesta vještica, ili ona bila čarobnjakinja, ili šta je ona bila? Ok, nek bude zločesta vještica, je isprobavala svoj novi čarobni štapić. I slučajno je zamahnula i pretvorila žabca u komarca. I mi ćemo sad otpjevati pjesmicu o tome. Da! Žabac nije htio bit komarac, Žabac nije htio bit komarac, ali vještica je došla i za čarobnjaka je pošla. to na kraju nije bilo to. Kre kre, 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 kre kre. Žabac nije htio bit komarac, žabac nije htio bit komarac, ali vještica je došla i za čarobnjaka je pošla, to na kraju nije bilo to. Kre kre, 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 kre kre. Eto ga, jupi!